Evo, lijep pozdrav svima, hvala vam što došli po ovom hladnom vremenu. Naime, kako je Janita rekla, nakon 46 godina prva rekonstrukcija Osječke Copacabane, kao što znamo, nažalost, bazeni protekle dvije kupovne sezone. Prva faza ide sad, tako. Druga faza sad ide, znači, dopuna glavnog projekta, pa ćemo onda, naravno, raspisati natječaj. To su sredstva iz županijskog i gradskog proračuna. Oni sredstva i upozoravao, nisu osigurali financijska sredstva, jer županija, odnosno županija i grad su ih osigurali za prvu fazu, za drugu fazu planiramo preko drugih izvora financiranja, ako to bude bilo moguće. Mi smo Copacabanu prilagodili da bude dostupna za sve građane, stoga smo i